Herceg-Bosanska i Varaždinska županija 7. rujna prošle godine u sklopu obilježavanja Dana Varaždinske županije potpisale su sporazum o suradnji. Želja je obiju strana učvršćivanje prijateljstva kao i uspostavljanje, razvijanje i jačanje suradnje. Potpisivati sporazume zato da možeš reći da smo nešto potpisali i protokolarno obišli, smatram da nam nije cilj. Da nam je cilj upravo ovakav, da se održavaju radni sastanci i da oni koji mogu doprinijeti razvoju naših sredina, a to su zaista ove osobe, da je to dobro. I evo, s moje strane mogu naglasiti da ćemo poduzeti sve da ta suradnja se i dalje nadograđuje i traje. Ravnatelji herceg-bosanskih obrazovnih i zdravstvenih ustanova, gospodarstvenici, poduzetnici i vijećnici održali su radni sastanak s predstavnicima gospodarstva, obrazovanja i zdravstva iz Varaždinske županije. Došli smo vidjeti, pokupiti dobre primjere, jer u ovoj županiji, u Varaždinskoj županiji se stvarno ima što vidjeti, naučiti i prepisati. I na taj način omogućiti opstanak hrvatskog naroda na području herceg-bosanske županije uz kvalitetne projekte, uz kvalitetne programe i uz sve ono što nama kao ljudima koji žive u Federaciji Bosne i Hercegovine, Bosni i Hercegovini, a svjesni smo potrebe pristupa Bosne i Hercegovine Europskoj uniji, nedostaje na greškama koje je Republika Hrvatska imala. Republika Hrvatska je najveći zagovornik pristupanja Bosne i Hercegovine Europskoj uniji. Mi smo spremni učiti i ne ponavljati iste pogreške. Zato ovakvi sporazumi služe. I Varaždinska i herceg-bosanska županija žele da se potpisani sporazumi ostvare na terenu u praksi. Mi smo danas pokazali da ta politika, da taj sporazum nije mrtvo slovo na papiru, da on zaista prati gospodarstvo. Ovdje su najvažniji gospodarstvenici iz herceg-bosanske županije, ovdje su predstavnici zdravstva, ovdje su predstavnici školstva. Idemo danas u radne posjete svak sa svojim timom i mislim da će ova suradnja biti na obostrano zadovoljstvo kako varaždinskih poduzetnika, tako i poduzetnika iz herceg-bosanske županije. Gosti iz herceg-bosanske županije posjetili su Nacionalni rehabilitacijski centar za osobe s bolestima i oštećenjima kralježnične moždine u Varaždinskim Toplicama, najveći podatkovni centar u Hrvatskoj DC North, prvu gimnaziju, elektrostrojarsku školu i nedavno otvoren regionalni centar kompetentnosti inovativnih zdravstvenih tehnologija u medicinskoj školi u Varaždinu. S domaćinima su razmijenili iskustva o razvoju poljoprivrede, cestogradnje, novih tehnologija, obnovljivih izvora energije, prijevozu, zaštiti okoliša i turizmu. U elektrostrojarskoj školi u Varaždinu predstavljenim je obrazovni sustav u Varaždinskoj županiji s naglaskom na centre izvrsnosti.